Nakon decenije poslovanja na crnogorskom tržištu, Wiener Štediše osiguranju 2019. godinu pamtiće kao veoma uspješnu, kaže izvršni direktor kompanije Ljubo Mitrović. Očekivana bruto fakturisana premija iznosit će oko 4 miliona i 600.000 eura, što predstavlja rast od oko 8% više u odnosu na raniju godinu. A shodno tome očekujemo i za 35% veći profit u odnosu na prethodnu godinu, odnosno oko 450.000 eura. Godinu završavamo sa stabilnim tržišnim učešćem od oko 27%, a pored postojećih klijenata kojima obezbeđujemo osiguravajuću zaštitu, u 2019. godini je više od 3600 novih osiguranika poklonilo poverenje Wiener Štedišu životnom osiguranju i zaključilo neku od naših polisa životnog osiguranja. Osim što će u narednoj godini širiti ponudu osiguranja u skladu sa zahtjevima tržišta te u najboljem interesu svojih klijenata, za Wiener Štediše osiguranje 2020. bit će i godina važnog jubileja. Naredna godina je veoma važna za nas jer proslavljamo značajan jubilej prvih 10 godina poslovanja na tržištu osiguranju u Crnoj Gori. I svakako ćemo se truditi, kao i do sada, u jubilarnoj godini da unaprijedimo svoje poslovanje, ponudimo tržištu nove kvalitetne osiguravajuće proizvode i proslavimo prvo desetljeće postojanja u Crnoj Gori, kako dolikuje kompaniji koja baštini tradiciju od skoro 200 godina pouzdanog osiguranja. Svojim osiguranicima, građanima Crne Gore i gledaocima emisije Moja polisa iz Wiener Štediše osiguranja poželjeli su uspješnu i na prvom mjestu godinu bez rizika. U ime kompanije Wiener Štediše životno osiguranje AD Podgorica i ime matične kompanije VIG, svim građanima Crne Gore, svim gledaocima emisije Moja polisa i svim našim zaposlenim i saradnicima koji, kao i svim sadašnjim i budućim osiguranicima Wienera, želim sve najbolje, puno sreće, zdravlja i uspjehu u predstojećoj 2020. godini. Želim vam sigurnu novu godinu i da smanjite rizike uz polisu našeg životnog osiguranja. Živjeli!